Gotovo 300 trkača sudjelovalo je ove godine na utrci Cross Hill Run u Križu, s čime su organizatori općina Križ i Run Croatia više nego zadovoljni. Baš smo ponosni što nastavljamo i zapravo sada započinjemo jednu tradiciju. Vjerujemo u Križu. Križ je jedna lijepa priča, hrvatska priča, gdje nije prije bilo tradicije trčanja. Trčanje nosi pozitivnu energiju i Run Croatia je ovdje da širi tu pozitivnu energiju kroz hrvatska mjesta. Sama utrka trčala se na 5 i 10 km, a organizirano je bilo i natjecanje za djecu Kids Run. Nitko sretniji od nas, vremena se poslužilo i evo, dobar primjer prakse prošle godine, nastavili smo i ove godine i nastojat ćemo to raditi svake iduće. Prvi čovjek Križa i ove godine osobno sudjelovao u utrci. S obzirom da ja trčim već dugi niz godina, ovo je na neki način normalno da trčim u svojoj općini. Među brojnim trkačima našao se i prošlogodišnji pobjednik Cross Hill Runa Ivan Maletić iz atletskog kluba Žumberak. On je ove godine utrku završio na 2. mjestu, dok je prvi na najdužoj ruti bio Bruno Erendt. Utrka je bila super, vrijeme je bilo, otrčano vrijeme je bilo jako dobro, iznenađujuće jako dobro jer je brdska utrka. Za utrku se zapravo nisam nešto posebno pripremao jer se inače bavim brzim hodanjem. Utrka Cross Hill Run u Križu i ove godine započela puštanjem u zrak balona s ispisanim dobrim željama natjecatelja. S upućenim pozdravom. Vidimo se i sljedeće godine na Cross Hill Runu u Križu.